Evo, dragi prijatelji, pratitelji Zadar njuza, mog osobnog Facebooka, javljamo se i večeras sa temom koja je aktualna i dominantna posljednjih nekoliko mjeseci, a tiče se naravno e, Hrvatskog zavoda za socijalni rad, odnosno nečinjenja državnih institucija kao što je općinsko i županijsko državno odjetništvo. Dakle, kao što znate, kaznenu prijavu protiv Martine Čuljak Jovančević, šefice Hrvatskog zavoda za socijalni rad, podigao je otac troje malodobne djece, Ivan Gačina. Ta prijava završila je u županijskom državnom odjetništvu, gospodin Gačina e, rekao nam je da je više puta kontaktirao e, Denisa, Stokola, Denisa Sokola i Martinu Stipić e, i da ga oni nisu htjeli primiti. Znači, podnositelja jedne obilate kaznene prijave koja se temelji na dokumentima ministarstva u kojima je utvrđeno da Martina Čuljak Jovančević ne radi svoj posao, odnosno da je u 13 naredbi koje je morala sprovesti nije sprovela niti jednu. Imamo situaciju da čovjek podnosi jedino što može, a to je kaznena prijava protiv notorne čuljake ivančević Događalo se to u 12. mjestu prošle godine. Znači, pola godine je prošlo županijsko državno odjetništvo ni A ni B. Dok s druge strane imamo jednu drugu paradoksalnu situaciju, a to je da je, kao što vidite ovdje, vice Jukić, Uh, otac kojemu su socijalne radnice uh, Katarina, uh, djelatnice Hrvatskog zavoda za socijalni rad i stručne suradnice, odnosno plaćenice, uh, koje naravno mi plaćamo uh, poreznim novcem, Katarina Skoko, Arijana Pavić, Roberta Stručić, uh, dakle u porukama koje je Zadar News objavio da je ovo neka normalna uređena zemlja, one bi istog dana završile sa otkazom, a vjerojatno i sa kaznenim progonom, odnosno kaznenim prijavama. Kao što znate, Katarina Skoko i Roberta Stručić u porukama objašnjavale su jedna drugoj kako vici Jukiću treba poštravati mjere. Pričavam se, malo me prehla da hvata. Kako mu treba poštravati mjere dok je Katarina Skoko zaključila da djetetu nije potreban otac e, katarina skoko roberta stručić e, arijana pavić e, djelatnica su hrvatskog zavoda za socijalni rad i morat će odgovarati nadležnim institucijama e, arijana pavić odgovarat će hrvatskoj psihološkoj komori katarina skoko hrvatskoj komori socijalnih radnika kao i martina čuljak jovančević međutim ono što je paradoksalno u cijeloj ovoj priči je da je ovaj ovdje hrabar čovjek koji je istupio javno i koji je e, iznio svoju stranu priče koja je jedina pravična istinita e, jer to poruke Katarine Skoko i Roberte Stručić dokazuju. Znači njemu je pakirano, njemu su se poštravale mjere i njemu se pošto poto htjelo otet njegovo dijete. Kad kažem otet, onda to mislim doslovno. Otet dijete znači ne dati pristup djetetu. Poštravanje mjera znači manji pristup oca djetetu. Poštravanje, poštravanje, nema, nema, nema i kontakta više nema. Vice Jukić objasnio je i kako posjeduje materijalne dokaze o tome da djete odrasta u nehumanim uvjetima, odnosno u društvu ljudi koji nisu dobri za odgajanje djece, međutim o tom ćemo nekom drugom prilikom. E, ono što je interesantno u cijeloj ovoj priči oko Vice Jukića je da je Vice Jukić bio uhićen. Bio uhićen na radnom mjestu. A znate kako i zašto? Zadar News je prije nešto više od mjesec dana najavio da, će obja da ćemo objaviti e, poruke koje dokazuju da su socijalne radnice i Hrvatski centar za socijalni rad, e, da su e, da su socijalne radnice sa psihologinjama komunicirale na način na koji su komunicirale i one su doznale da se to radi u slučaju Jukić. One su to doznale. Ja vam garantiram da su one to doznale. Neću vam reći kako, da ne odajem svoje izvore i da ne pričam e, puno. One su to doznale, a pošto Vice Jukić često šalje prijave i naravno čovjek se žali na stvari koje e, njegovom djetetu ne idu u prilog, Šali, čovjek se žali na poštravanje mjera koje su van pameti van svih zakonskih e, regulativa, van svih normi koje su katastrofalne. Znači čovjek nema pojma odakle i zašto sve to dolazi. Nikad nije osuđivan, nikad nije podignuta optužnica protiv njega, nikad nije ne znam, parkirnu ka kaznu imao, čovjek radi pošteno plaća alimentaciju i odjedno poštravanje poštravanje mjera. E. Kad su ću pristojan, shvatile da se radi o njemu. Brže bolje ga je Martina Čuljak Jovančević prijavila policiji. Znači notorna Čuljak Jovančević prijavila je policiji Vicu Jukića, koji je dobio nakon toga zabranu približavanja 50 metara Martini Čuljak Jovančević. Temeljem lažne prijave, identične prijave koje je protiv mene isto podnijela martina čuljak jovančević jer sam je razotkrio u onome što radi odnosno kako radi a to je kriminalno svoj posao posao radi na štetu djece na štetu obitelji na štetu roditelja vice jukić e, ispričao nam je e, kako se to dogodilo e, rekao je da je e, u jednom trenutku zazvonio mu je e, telefon dva puta mu je zvonio telefon nije se mogao javiti i nakon toga je za vrijeme radnog vremena mu došla policija sa dvojicom službenika službeno je uhićen odveden je u policijsku postaju ispitan je i nakon toga na slobodu je pušten po iznošenju svoje obrane znači ne da nema počinjenja kaznenog djela nego imamo osobu koja namjerno zloupotrebljava sustav policiju, državno odjetništvo, kako bi progonila one koji u svojim podnescima dokazuju da ona, odnosno Martina Čuljak Jovančević, radi protuzakonito. Svačate o čemu se radi. Radi se o sustavnom progonu onih koji dokazuju da problemi i nečinjenje i nemar u institucijama postoji. I onda ti kad to izneseš pisanim putem ministarstvu, nekakoj komisiji, eh, Hrvatskoj komori socijalnih radnika, pa i samoj Martini Čuljak Jovančević, onda ona izvuče jedan mail i kaže joj, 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 ovo jo je prijetnja. I što se događa? Policija odmah hapsi. Ma ne, moj. je. Odmah hapsi. Nevjerojatno. A ja se pitam, zbog čega policija nije uhitila socijalne radnice koje su se dogovarale kako ocu pooštriti mjere. Kako će i buduće mjere koje budu pisali, odnosno preporuke sudu, ići u tom smjeru. Pa ja se iskreno pitam zašto Zadarska policija nije uhapsila Arijanu Pavić, Katarinu Skoku, Roberto Stručić, Martinu Čuljak Jovančević. A možemo se pitati i kako to Lijana Brkić, šefica centra za pružanje usluga u zajednici, kakvih usluga? Usluga Normabela, Heleksa, Zolofta. Kako ta žena nije uhićena? Pod nje je podnesena kaznena prijava. Kao što je gospodin Gačina podnio kaznenu prijavu protiv Martine Čuljak Jovančević, tako je majka ovog djeteta podnila, podnila kaznenu prijavu protiv osobe koja je odgovorna jer je njeno djete došlo doma drogirano. Znači u ustanovi centar za pružanje usluga u zajednici u kojemu su djeca koja su izuzeta iz obitelji, ta ista djeca se drogiraju. Evo nalaza, evo faktografskog dokaza neoborivoga. Gdje je sada policija, gdje je općinsko, županijsko državno odjetništvo, gdje je Hrvatski zavod za socijalni rad, gdje je Tatjana Štritov, notorna Tatjana Štritov, gdje je ovaj ministar, kako se zove, Pilepić, Piletić, ministar, Pilepić, Piletić, Pilepić, kako li se već zove? Gdje su ti ljudi? Marim Piletić, evo. Gdje je taj čovjek? Taj čovjek je odgovoran za kompletno cijeli sustav. Za Martinu Čuljak Jovančević, Za tu Tatjanu Štritov. Tatjana Štritov, da vidimo što tu izbacuje. Evo je, Tatjana Štritov. Evo, to je ovo. Mili Bože, znači, ova osoba, kad su je pitali da komentira... Kako je moguće da dijete sa autizmom nije moguće primiti u niti jedan od 31 domova u Hrvatskoj. Ona bulji u, u, u novinarku u N1 televizije, Natašu Božić. Ne znam što odgovoriti. I onda je ova, ova, odgovorna za Čuljak Jovančević. I onda se mi čudimo da stvari ne funkcioniraju. Ljudi moji, dogod, oni koji prijavljuju, i dokazuju, znači ti kad podnosiš prijavu protiv nekoga i kad to dokažeš, dok god ljudi koji prijavljuju nepravilnosti završavaju u pritvoru, a dok oni koji rade kriminal, krše pravila, krše sve moguće statute i sve moguće zakone, dok oni to rade i naručuju takve progone, i ostaju na slobodi i ne odovodi ih se u policijsku postaju na ispitivanje nego se lijepo dođe kod njih, fini razgovor, to je to. Dogod je tako, nema nam spasa i nema boljitka ni u uh, ovom dijelu koji se tiže, koji se tiče uh, ljudi koji se ne mogu brinuti o sebi samima i ljudi koji uh, odnosno maloljetne djece o kojima uh, centri trebaju odlučivati kada je u pitanju dodjela, podjela viđanja tko će koliko imati minutažu, dnevnicu, satnicu, nemam pojma. Dakle, imamo ogroman problem. Onog trena kad Martina Čuljak Jovančević, Tatjana Štritov, Lijana Brkić i njima slične, završena jedno 30 dana u pritvoru, onda će stvari prodisati i profunkcionirati u suprotnom pa u suprotnom vi imate e, u suprotnom imate notornu situaciju da netko može lažno prijavljivati znači lažno prijavljivanje evo ga lažno, prija, lažno prijavljivanje kaznenog djela tko prijavi neku osobu ili predmete tragovi koji upućuju na to da počine kazneno djelo iako zna da to nije istina a ne radi se o kaznenom dijelu koje se progoni po privatnoj tužbi, kaznit će se kaznom zatvora do tri godine. Ajmo, izvolite, Martina Čuljak jovančević lažno je prijavila gospodina Vicu Jukića. Martina Čuljak Jovančević lažno je prijavila mene kao novinara. Lijana Brkić, žena u čijoj ustanovi je dijete drogirano normabelom, je mene prijavila Evo ga, nalazi mišljenje da je desetogodišnje djete pozitivno na normabel, je mene prijavila kazneno policiji i državnom odvjetništvu. Prijavile su me i ove ovdje, socijalne radnice i psihologinja, Katarina Skoko i Roberta Stručić, jer sam objavama njihovih internih poruka dokazao da su pakirale ovdje u konkretnom slučaju Vici Jukiću, ali i ostali noćevima. Vidjet ćete ovih dana kada jedan otac bude još gostovao u Zadar News ovoj emisiji. Aktualno kako se podlo pakira. Kako skoko, opet ta skoko, opet skoko pakira. A pričali smo o skoko. Pričali smo o, pa kažu ljudi, nekoj navodnoj povezanosti nje i Ante Kalmete. Da li Ante Kalmeta dolazi sa ceduljicama i kaže ovo me ovoliko, ovo me ovoliko. Ako to tako ide, onda ova mala hercegovka, jadna, dobro se snašla onda. Dobro se snašla mala hercegovka u Zadru. Dobro, jako dobro. Ako ona mora kalmeti odgovarati, kalmeti junioru, čiji je otac pravomoćno optuženi, kriminalac kojemu se sudi za pljačku države zajedno sa Zdravkom Livakovićem, i ostatkom zločinačkog klana, jedna nam majka, ako ovo ovdje što vidite na fotografiji, ako ovo na takav način postupa i po takvoj naredbi takvog mutavca radi. Jer što je ovo nego mutavac, ako dođe i kaže... To je, to je, pa daj, čekaj, o čemu se radi? Izvoli, neka neko podnese zahtjev za razvod, pa neka to ide procedurom kojom ide. Pa neka se onda odluči što, gdje, kako. Neka socijalni radnik, psiholog odluče. Ne, ne, ovako ćeš napraviti rođu jer je moj braje to iz ADZ-a. E, e, tako se donose odluke u Hrvatskom zavodu za socijalni rad kojega ga treba transformirati, u kojemu treba preko pa, 40% ljudi potjerati na ulicu, dio njih kazneno goniti i pozatvarati optužiti i osuditi ukoliko postoje dokazi. A Zadar News je dokazao neke stvari. Ivan Gačina dokazao je neke stvari. Vice Jukić dokazao je neke stvari. Dijete je pozitivno na Normabel. Tko je odgovarao? Martina Čuljak Jovančević ne radi po zakonu. 13 naredbi ministarstva ne ispunjava. Kazneno je prijavljena. Što se napravilo po tom pitanju? Ništa. Ja sam dobio pet kaznenih prijava ovih ovdje, neću se koristiti terminima da me neko ne optuži da sam ovakav ili onakav, ali pet kaznenih prijava, brate tumač, smiješne su. Ja sam im obećao kad budu odbačene te kaznene prijave, ja ću ih goniti do kraja pravno, do samoga kraja, dok ne budu do zida pravno stjerane. Jer onaj tko lažno prijavljuje nekoga taj zaslužuje jednakom pravdom biti gonjen a to će i biti tako i za kraj da poentiram znate što se dogodilo sa slučajem vice jukića nakon što ga je notorna čulja jovančević lažno prijavila policiji eto oprale su rukice i slučaj je dodijeljen benkovačkom centru za socijalnu skrb znači dobra stvar cijele ove priče je da ove osobe više neće odlučivati o djetetu Vice Jukića. A mi ćemo pozorno, jako pozorno pratiti rad centra. Već smo im poslali jedan mail sa upitom čisto da ovako da ih pitamo jesu li upoznati s predmetom Vice Jukića ili nisu. Pa da nas izvijeste tu i tamo. Dakle, pratit ćemo jako pozorno predmet gospodina Jukića. I iskreno se nadamo da će sve biti u redu i da će ići po protokolu i po pesu, a ne po onome kako mali kalmeta nekome naredi. Eto, dragi prijatelji, to je bilo sve za večeras. Upravo vidim da nismo uključili, nismo uključili streaming na YouTube, ali dobro, ovaj video ćemo prebaciti na YouTube, pa ćemo ga imati tamo. Za kraj hvala svima koji podržavate rad Zadar Njuza. Hvala svima koji ste na Patreonu se registrirali. Hvala vam. I dalje se možete na aplikaciji Patreon registrirati. Skinite Patreon, instalirajte ga besplatanje na Androidu i na iPhoneu. Ukucajte u tražilicu Zadar Njuzu da berite jedan plan ako vam odgovara. Sav sadržaj i dalje na Zadar Njuzu i na putem naših podcasta bit će besplatan. Ako ste na youtube imate Gmail, upišite u tražilici Zadar News, kliknite subscribe, ovo, ovo dugme sa strane, zvonci sa strane da vam dolaze notifikacije na vrijeme, a mi se eto gledamo u narednim danima, najavili smo intervju s ovim ocem kojeg su zlostavljale institucije, vidjet ćete o čemu se radi, u vas svake pametije. I još nešto, grupne poruke socijalnih radnik, radnica i psihologinja, Katarina Skoko, Roberta Stručić, Jana Pavić. Za 1.94 zvat kad to pročitate. Svima svako dobro i gledamo se nekom drugom prilikom. Pozdrav i hvala vam.